pozitivizam. August Comte od 1798. do 1857. svojim je glavnim dijelom Rasprava o pozitivnoj filozofiji osnovao sustav pozitivizma, pri čemu je cilj njegovih znanstveno-teorijskih istraživanja bilo pitanje o razvoju, strukturi i funkciji znanja u društvu. Osnova njegovih teorija je takozvani zakon triju stadija. Tiče se duhovnog razvoja čovječanstva, svake pojedinačne znanosti kao i osobe. U teološkom ili fiktivnom stadiju pojave u svijetu čovjek tumači djelovanjem nadprirodnih bića. Metafizički ili apstraktni stadij zapravo je prikrivena teologija, ovdje su samo nadprirodna bića zamijenjena apstraktnim, odnosno praznim. To je neproduktivno, ali razrješujuće te zato prelazi u sljedeće stanje. U znanstvenom ili pozitivnom stadiju odreklo se traženja posljednjih uzreka, pa se spoznani interes usmjerio na postojeće činjenice. Temelj je u promatranju, te se polazići od njega mogu spoznati opće zakonitosti. Posljednjim stadijem ljudski duh dostiže svoj najviši stupanj, ali se na drugim područjima može zaustaviti već na prijašnjim stadijima. Značenja pozitivnog jesu činjenično i korisno, u čemu je izrečeno i prevladavanje podjele na teoriju i praktičnu primjenu. Sigurno, za razliku od neodlučnosti metafizičkih pitanja, točno ono nadgradilačko kao i ono relativno umjesto zahtjeva za apsolutni. Pojedinim stadijima odgovara određeni društveni oblik, teološkom crkveno-feudalni, metafizičkom revolucionarni, a pozitivnom znanstveno-industrijski. Unutar znanosti može se postaviti niz časti s matematikom na vrhu, onda astronomija, fizika, kemija, biologija, sve do sociologije. Ova hijerarhija odražava postignuti stupanj pozitivnosti kao i redoslijed po kojemu se znanosti nadograđuju jedna na drugu. Pri tome je složeno zbivanja s kojim trebaju raditi rast prema dolje. Sociologija, koja kao znanost o ukupnosti ljudskih odnosa ima najveće značenje, još nije napredovala do stupnja pozitivne znanosti. Stoga se ona u tome smislu može nadograditi, da bi se socijalni životni uvjeti mogli poboljšati na temelju sigurnijeg predviđanja društvenih razvoja. Pozitivna religija koju je on poslije proklamirao temelji se na ljubavi prema čovječanstvu kao najvišem biću, za što je Comte skovao izraz altruizam. John Stuart Mill od 1806. do 1873. stoji pod utjecajem Comteovih ideja, svojeg oca Jamesa Milla i utilitarističke etike Jeremija Benthama, čije teorije dalje kritički razvija. U svojem sustavu deduktivne i induktivne logike Mill želi utemeljiti opću jedinstvenu metodologiju za sve znanosti. Induktivna logika koju je pritome razvio od analize u iskustvu danih pravilno ponavljanih nizova događaja zaključuje na opće zakonitosti. Induktivna mu logika vrijedi kao osnova takozvanih deduktivnih znanosti, matematika, formalna logika. U smislu jedinstva metode treba i u duhovnim znanostima primijeniti samo uzročno zakonite opise. Od njegovih jezično-analitičkih razlikovanja poslije je osobito značajno ono između denotacije, predmeti na koje se izraz odnosi, i konotacije, odnosno smisla izraza, na primjer kljuse i pastuh za konja. U spisu utilitarizam Mill brani taj oblik etike od njegovih kritičara. Cilj je utilitarizma što veća sreća za što veći broj ljudi. Kao što svaki pojedinac po naravi teži individualnoj sreći, tako je dobrobit svih dobro za sveukupnost ljudi. Moralnu ispravnost nekog djelovanja treba mjeriti prema posljedicama koje se očekuju, pri čemu je mjerilo pospješivanje sreće, odnosno ugode, i sprečavanje nesreće, odnosno patnje onih na koje se odnose posljedice. Za razliku od Benthama, Mill ipak naglašava da ovdje ne samo da treba paziti na kvantitetu sreće, ugode, nego prije svega na kvalitetu, jer nisu sve one prilike jednako vrijedne. Pri tome je mjerilo kojem se kvaliteta uspoređuje s kvantitetom sud onih koji na temelju svojeg iskustva imaju najbolju mogućnost uspoređivanja. U dijelu o slobodi, Mill odlučno zastupa individualnu slobodu i društveni pluralizam nasuprot tiranije mase i javnog mnijenja. Tu razlikuje radnje koje se primarno odnose na sebe od onih koje su prvotno usmjerene na druge.
Ove posljednje svoju granicu nalaze u slobodi drugih, te su tu dopuštena i uplitanja države. Nikakvom ograničenju ne smije biti podvrgnuta sloboda mišljenja i diskutiranja.